Pa ja vjerujem da ste vi pažljivo slušali moje uvodno izlaganje koje je upravo naglasilo da je zadaća pravosudnih tijela u ovom konkretnom slučaju najčešće tu riječ o državnom odvjetništvu koje u fazi postupka koji je tajan može objaviti neke stvari koje su takvog karaktera, s obzirom na karakter postupka, da zadovolja one temeljne informacije iz javnog interesa. Koji je ovdje cilj? Što je uopće bit ovoga? Dakle, bit ovoga je da prvo otklonimo da se ovdje narušavaju neke medijske slobode i prava novina, dakle to je potpuno dopuno ovoga članka riješeno. Dakle, tu nema više nikakvog mjesta, bilo kakve tezi o tome da je ova izmjena zakona usmjerena na utjecaj na slobodu medija ili ograničavanje prava medija ili ne daj Bože nekakav kazneni progon medija. Dakle, toga nema. Temeljni cilj ovoga je da se ne narušavaju prava osoba koje su uključene u postupak. Dakle, da se vodi računa o provođenju postupka na način da se u toj ranoj fazi ne dođe do povrede privatnosti, da okrivljenik i dalje ima zajamčenu presumpciju nevinosti, da se ni na koji način rani puštanjem u eter nekih informacija ne otežava vođenje kaznenog postupka. Dakle, to su opća načela koja su sadržana u ovoj novoj odredbi. Ja mislim da i ovo novo djelo, sasvim primjereno, ono je na tragu prakse koja postoji u Vijeću Europe, zadnji put smo to rekli davno, imate 23 zemlje koje imaju još restriktivni zakon, mi smo među ovih 7 koji imaju otprilike ovakav cilj i mislim da je ovo sasvim u redu s obzirom na praksu koja je u našem, pa recimo to tako, pravnom i političkom ozračju postala tretirana kao nenormalna. I zato ćemo ovo usvojiti, mislim da to je jako dobro. Vi ste sami nekoliko puta prozivali trenutnu vodstvo državnog odvjetništva da ne komunicira dovoljno. Što ako su u budućnosti te stvari koje mogu i trebali bi komunicirati od javnog interesa, a oni opet ne komuniciraju? Njihova je zadaća da komuniciraju, dakle to je to prozivanje, dakle to je službeni stav Vlade Republike Hrvatske. Vlada, kao što znate, prema zakonu daje mišljenje na izvješće koje državno odvjetništvo podnosi Hrvatskom saboru. I mi smo činili se svake godine, kazali da državno odvjetništvo ima zadaću i to je interes u javnosti i treba komunicirati teme iz njihove nadležnosti. I to je ono što ja očekujem da će se promijeniti. To nije samo moje mišljenje, to vam misle svi to ostalo, mislim to mi. A osobito je loša praksa da pitanja koja se trebaju uključivati državnom odvjetništvu, moramo odgovarati mi iz izvršne vlasti. Dakle, to nije dobra adresa i zato je ovo što govorimo i što smo kazali u tim mišljenjima jedan poticaj državnom odvjetništvu da bolje komunicira. Ako se ne varam, sva 4 kandidata su u svojim programima istaknuli upravo to da smatraju da državno odvjetništvo mora više komunicirati. Jeste li htjeli uključiti kandidature, što vam se čini, imate li možda sada na temelju njihovih aplikacija nekakvoj? Dakle, mi smo danas, kao što ste vidjeli, jedna točka vlade, bila da vlada svojom odlukom oformi jedno povjerenstvo, u kojem će nas biti malo više čak nego što smo mislili na početku, ali ima smisla da svi članovi i članice vlade koji su uključeni u ovo povjerenstvo budu u tom procesu, dakle, ja normalno kao predsjednik vlade, potpredsjednik vlade za nacionalnu sigurnost, Medved sa svog aspekta, potpredsjednik vlade, ministar unutarnjih poslova sa svog aspekta, potpredsjednik vlade i ujedno ministar državne imovine sa svog aspekta, važna tema suradnje sa DORH-om, potpredsjednica vlade zadužena za ljudska prava sa njenog aspekta, ministar gospodarstva zbog primjerice brojnih arbitraža koje se vode u suradnji sa državnim odvjetništvom, ministar financija zbog niza tema koje su važne za opće funkcioniranje i naravno ministar pravosuđa. Prema tome, mi ćemo prvo pričekati, ja ne znam kada bi bio predviđen sastanak nadležnog saborskog odbora, to je odbor za pravosuđe, da oni provedu raspravu, da saslušaju kandidate, kada oni daju neki svoj zaključak, onda će stvar raditi vladi, vlada će organizirati intervjue sa kandidatima
ukoliko budemo zadovoljni sa nekim od kandidata, predložit ćemo u Hrvatskom saboru. U fazi nema potrebe da komentiramo programe, ali ono što je važno mi smo radi transparentnosti i radi uvida hrvatske javnosti, sadržaj programa, četiri prijavljena kandidata kao i njihove životopise, to praktički objavlju odmah, čim smo dobili dokumentaciju i uzavljeno vrijeme 2-3 sata koji to skenira, da javno sve zna. Mislim da za sada baš sve onako kako treba biti suprotno zakonu, a bit će i do kraja.